Ovaj jednostavan, a jako efikasan trik trebali biste svi znati. U ovom kratkom videu pogledajte vjerovatno najdiskretnije sredstvo koje ćemo napraviti i samo objesiti na drvo, ogradu, prozor ili vrata. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu. Pa idemo na video. Napunite prozirnu vrećicu sa vodom. Zatim, tu su novčići. Ubacite novčiće. Sada sve što treba da uradite je da zatvorite patent ili zavežete čvor. A sada kesicu objesite na ogradu, pokraj vrata, balkona ili na nekom drugom mjestu na otvorenom. Prelamanje svjetlosti koja prolazi kroz vreću vode u kombinaciji sa sjajem novčića zbunjuje kućnu muhu. Muha bazira svoje kretanje na svjetlost, a lomljena svjetlost koja dolazi kroz vodu u plastičnoj vrećici zbunjuje muhu navodeći da se kreće na mjesto koje je lakše za oči. Ujedno, prozirna vrećica napunjena vodom muhe podsjeća na paukovu mrežu što ih ujedno i otjera od nje. Pokušajte, garantovano radi. Ostavite nam u komentaru vaše iskustvo. Pozdravljam vas!